To je spomen svih svetaca, proglašenih i neproglašenih, koji su svoj život proživjeli na čast Bogu, u duhu i po zahtjevima Evanđelja i na koncu na korist bližnjima. Vjerujemo da su oni u nebu i od njih tražimo da nas zagovaraju i sjećamo ih se, ali i nastojimo biti poput njih. Podrijetlo ovog blagdana seže u 4. stoljeće kada se u Antiohiji slavio blagdan svih svetih mučenika na prvu nedjelju po duhovima. U 6. je stoljeću isti blagdan na isti dan uveden i u Rimu. Papa Bonifacije IV. Ustanovio ga je na 13. svibnja 100 godina kasnije. Konačno, papa Grgur IV. Odredio je 835. godine da se 1. studenoga u cijeloj crkvi na svečani način slavi spomen svih svetih. I blagdan svih svetih je zapovjedan i u katoličkoj crkvi. Prvoga dana mjeseca studenoga svake godine slavimo blagdan svih svetih. Tog dana slavimo one svece i svetice koje je crkva proglasila svetima, kao i one koji nisu proglašeni svetima, ali su svojim životom ostvarili ideal kršćanskog života, te su njihove duše ušle u kraljevstvo Božje. Blagdan svi sveti slavi sve svece i mučenike koji su svojim životom i patnjom postali sveti boreći se da šire Božju riječ. Ovim se blagdanom vjernici prisjećaju svojih bližnjih preminulih. Spomenom na mrtve ljudi razmišljaju o smrtnosti, o tome kako žive svoj život, ali i kako na kraju svakog od nas čeka smrt. Kako ne znamo poimenice sve koji su umrli na glasu svetosti, crkva je odredila ovaj dan kada se zajednički moli za sve svete i blažene, poznate i nepoznate. Riječ je o onom beskrajnom mnoštvu običnih ljudi, mnoštvu koje nam svjedoči da svetost ne znači nenormalnost, besprijekornost, nego znači puninu ljudskosti. Stoga su na svetost pozvani svi kršćani, svih razdoblja i svih životnih okolnosti. Da bi mogli biti sveti, nije potrebno činiti izvanredne pothvate i djela, niti posjedovati posebne karizme, već jednostavno služiti Kristu, slušati ga i slijediti bez obeshrabrenja u teškim trenucima. Samo s njegovom pomoći možemo postati svetima. Blagdan svi sveti slavi sve svece i mučenike koji su svojim životom i patnjom postali sveti boreći se da šire Božju riječ. Ovim se blagdanom vjernici prisjećaju svojih bližnjih preminulih, spomenom na mrtve ljudi razmišljaju o smrtnosti, o tome kako žive svoj život i kako na kraju svakog od nas čeka smrt. Svi sveti su se tako na istoku slavili još od 4. stoljeća, i to u prvu nedjelju poslije duhova, a na zapadu nakon što je papa Bonifacije IV. Posvetio poganski hram Panteon u Rimu presvetoj Bogorodici Mariji i svim svetim mučenicima. Odredio je da se kosti mučenika prenesu iz katakombi u taj dotadašnji hram svih bogova. Ta je posveta bila 13. svibnja 609. godine, a obilježavanje njezine obljetnice postalo je slavlje blagdana svih svetih. Naime, u prvim su stoljećima crkve samo mučenici bili čašćeni kao sveci, jer su zbog svoje smrti posebno smatrani dostojnima nebeske slave, ali nakon što je car Konstantin kršćanima dao slobodu 313. godine, nestalo i progona, a time i izravne prilike podnositi mučeništvo za Boga i crkvu. No upravo su te nove okolnosti pridonijele da se razvija i razumijevanje kako se svetost života može postići i na drukčije načine osim učeništva, a ponajviše svjedočkim kreposnim životom, kao i da, osim onih javno crkvenih priznatih svetaca, ima i mnoštvo onih koji su živjeli svoju blizinu s Bogom samozatajno, ali možda jednako sveto kao i oni prvi. Zato je razumljivo što je papa Grgur III. 741. godine u Bazilici svetoga Petra dao sagraditi kapelicu koja je bila posvećena svima svetima, te da je upravo to pridonijelo sadržajnom proširenju svaćanja blagdana svih svetih, a za koji je papa Grgur IV. 835. godine odredio da se slavi 1. studenoga, kako je to i danas. Teološki gledano na sve svete se prisjećamo svih znanih i neznanih, kanoniziranih i nekanoniziranih svetaca. Utječemo se njihovu zagovoru i zahvaljujemo Bogu što im je dao milost svjedočkoga života po kojemu su nam postali životni uzori i poticaju nasljedovanju.
ali još više tada posebno nastojimo razumjeti tajstvenost povezanosti zemaljske i nebeske crkve, kao onoga vrela koje nam nudi nadu i vjeru u dar vječnoga života i smisao općinstva svetih.